Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u još jedno jezikolomljenje s Enom. Danas ćemo otvoriti jednu dvojbu, odnosno posvetiti se njoj. Često čujem da me ljudi pitaju koji glagol upotrijebiti kada trebamo dati kome glas za nešto. Hoćemo li reći glasati ili glasovati? Često, dakle, dajemo glas nekome za nešto i pitamo se kojim se onda od ovih dvaju glagola to označava, glasati ili glasovati. Glagol glasati je zasigurno dio hrvatskog standarda jer je on u najstarijim rječnicima hrvatskog jezika zabilježen i po tome vidimo da pripada hrvatskom standardu, a glagol glasovati je podrijetlom iz ruskog jezika i on u ruskom jeziku glasi glosovat. I tako su se neki javni govornici prije nekih 30 godina zapitali je li bolje upotrijebiti taj glagol glasovati umjesto glagola glasati. E sad, zašto je došlo do te dvojbe? Jer ti govornici smatrali su da glagol glasati znači dati glas od sebe, ali tome nije tako jer to značenje, dati glas od sebe, ima povratni glagol glasati se ili glagol koji je isto povratan oglasiti se, a ne glasati. Tako da nedvojbeno glagol glasati znači dati nekome glas za nešto i on ima prednost. Glagol glasovati nećemo koristiti u hrvatskom standardu jer kad bi glagol glasovati bio pravilan u hrvatskom standardu onda bi se svi glagolski oblici izvodili od njega, a glagol glasati možemo vidjeti da je jako tvorbeno plodan. Možemo izvesti od njega velik broj i imenica i glagolskih oblika. Primjerice, glasač, glasačica, glasački listić, glasačka kutija. A kada bi taj glagol glasovati bio pravilan, onda bismo te sve riječi trebali tvoriti od njega. Ne bismo rekli glasač, nego glasovač. Ne bismo rekli glasačica, nego glasovačica. Ne bismo rekli glasački listić, nego glasovački listić. Isto tako bila bi glasovačka kutija, a ne glasačka. A i glagolska vremena bismo tada morali tvoriti od glagola glasovati i onda bismo trebali reći primjerice nadglasovati, izglasovati, odglasovati, glasovao sam. A najbolje vidimo da to ne odgovara hrvatskom standardu na prošlom nesvršenom vremenu jer kod prošlog nesvršenog vremena bismo trebali umjesto odluka se izglasavala reći odluka se izglasovavala. Vidimo da ne možemo te oblike tvoriti na takav način od glagola glasovati. Dakle, ni glagolske oblike ne možemo tvoriti, ni glagolska vremena, ni imenice ne možemo tvoriti, ne možemo ih izvesti od glagola glasovati, nego od glagola glasati i stoga je on u hrvatskom standardu pravilan, što pokazuje i njegov kontinuitet još od najstarijih hrvatskih rječnika. Nadam se da vam je sada ova dvojba da vam je ovo manje zbunjujuće, da nemate više dvojbe oko upotrebe ovih glagola. Samo je glagol glasati prihvaćen u hrvatskom standardu.
glagol glasovati dakle ne koristimo. I to je bilo sve za današnje jezikolomljenje. Informirajte se i dalje o našem jeziku, napredujte u njegovu proučavanju, uživajte u ostatku ovog dana i želim vam ugodan dan i do gledanja.